Sve je više turista koji će ovo zamijeniti za ovo. Soba s pogledom na dalmatinski krš umjesto na more posljednjih je godina sve traženiji turistički proizvodi na šibenskom području. Onima kojima sunce i more nisu na prvom mjestu nude se gotovo netaknuta seoska priroda i autohtona hrana. To su turisti koji vole obići prirodne ljepote naše županije, koji vole otići u arheološko nalazište na Dalnu, Slapove Krke, nacionalni park i tako. To su gosti koji u principu ostaju negdje 2 do 3 dana. Turisti željni odmora daleko od gužve i vreve obalnih ljetovališta svoje domaćine uglavnom pronalaze na internetu. Ovo je ono što smo htjeli, mjesto gdje nema buke ni gužve, gdje se zaista možemo odmoriti. Predivno je i tiho. Sviđa nam se ovo mjesto jer je vrlo mirno na selu. Očuvana je tradicija, a ljudi su izuzetno ljubazni. Hrana je odlična, zaista prekrasno mjesto za odmor. Imanje Kalpić pionir je seoskog turizma u Šibensko-kninskoj županiji i već 10 godina goste privlače autohtonim specijalitetima Dalmatinske Zagore. Usluga smještaja u sobama uređenima u tradicionalnim kamenim kućama prije nekoliko je godina zbog sve većeg zanimanja gostiju za boravak na selu bila logičan slijed u ovom obiteljskom poslu. Čujte, ima dan, 2, 3, ali ih ima, znatno se povećava broj ostajanja, noćenja tu po 5-7, evo sad imamo baš neke goste koji su 1 dana tu i tu ljudi uživaju, mislim ljudi koji znaju šta hoće u stvari. A ovi turisti hoće pravi odmor, mir, tišinu, ali i što bolje upoznati područje na kojem ljetuju. Ovu smo poljsku obitelj zatekli upravo na odlasku, na redu je izlet u Knin. Tamo su za pola sata, a za 20 minuta, ako to požele neki drugi dan, na nekoj od šibenskih plaža. Upravo ta blizina i raznolikost ponude privlači sve više gostiju i u zaleđe Šibenika i Drniša. Ana, što lokalna zajednica čini kako bi se ta seoska gospodarstva razvila? Pomaže li uopće? Pa vlasnici seoskih domaćinstava često kritiziraju lokalnu zajednicu upozoravajući na to kako bi sve njene mjerodavne institucije trebale poraditi na oživljavanju seoskog turizma. Kritika, čini mi se, nailazi na plodno tlo. Primjerice u Skradinskom zaleđu planiraju se urediti vinske ceste i biciklističke staze koje će povezati sva tamošnja seoska domaćinstva. Slično nešto planira se napraviti i u Drniškom zaleđu na Miljevcima, na rubnom području Nacionalnog parka Krka. Nema sumnje da će takvi projekti dodatno privući goste u ovdašnje zaleđe.